Nakon jučerašnjeg sastanka dva HDZ-a u Orašju i izjava da je sporazum postignut, u javnosti je procurila i suprotna informacija da ništa suštinski nije dogovoreno. Tvrdi se da je sporazum postignut na osnovu pritisaka vrha dva HDZ-a, a da se za stvarnu uspostavu vlasti čeka razvoj događaja na nivou federacije. Uvjerljivost ovih pretpostavki doprinosi činjenice da nam nitko iz HDZ-ova nije želio reći što je to točno dogovoreno. I ako jeste, kad će biti formirana vlast? Posjetimo da u Posavini na kantonalnom nivou vrijedi sporazum SDP-a, SDA i HSP-a BiH, a prije potpisivanja ove platforme koalicioni dogovor napravili su HSP i HDZ 1990, koji je dogovorom sa HDZ-om BiH izigrao ovu koaliciju. Za nas u Hrvatskoj stranci prava jedino važeći i obvezujući je sporazum kojeg imamo sa strankama HDZ 1990. Posavskom strankom i strankom HSS-NHI, gdje smo stavili potpis na dokumentu kojem želimo ići zajedno u formiranje vlasti u Županiji Posavskoj s ciljem promjene vlasti. Iz tog razloga smatram da svako onaj koji postupi drugačije od tog sporazuma čini izdaju predizbornih principa koje su propagirali u svojim kampanjama i samim tim čini i prevaru birača od kojih su dobili povjerenje. I posavski SDP također ima jasan stav. SDP je pozvan od strane HDZ-a 1990 da učestvuje u stvaranju parlamentarne većine i mi smo dali svoj načelan pristanak u tom dijelu, prije svega zbog toga što u tom paketu je i HSP koji je potpisao platformu na nivou federacije BiH. Glavni problem u svemu tome je što SDA kao stranka koja je također potpisala platformu ne želi da bude dio te parlamentarne većine. Dodatnu konfuziju, ali i svojevrsnu izdaju dogovorenih principa i koaliranje unosi novo nastali stav SDA. Predsjednik posavskog SDA Sejo Delić u telefonskom razgovoru rekao da oni što prije priželjkuju da se formira većina, a u toj većini da budu oba HDZ-a.